Čistoći smo sklopili ugovori, sa 1.11. dolazi prvih 6 radnika iz inozemstva, dolaze iz Nepala i toga će biti i u gradskim tvrtkama sve više, zato jer jednostavno nedostatak radne snage, otvorena su tržišta EU-a, blizina Austrije i ostalo je učinila svoje, grad Varaždin ima nezaposlenost 2%, to je praktički, znači ostali su nezaposleni samo oni koji se ili ne žele zaposliti ili su doista vrlo teško zaposlivi. Tako da je taj problem izraženi. Mi sada uređujemo prostor gdje će se smjestiti ti strani radnici koji će raditi za Čistoću i nažalost toga će biti sve više jer demografska politika i politika koja se vodila u ovoj zemlji zadnjih 30 godina su uzrokovali to da naši ljudi su otišli u inozemstvo razočarani kako je ispala ova država.